Elektrojuga tvrde kako je izgradnja trafostanice jedini način da obitelj Bašić konačno dobije struju. Ogorčeni članovi obitelji poručuju kako je riječ o sramotnom odgovoru, a više stotina tisuća kuna koje od njih traži Elektrojug jednostavno nemaju. Stanar ulice Batazara Bogišića jutros probudilo ono od čega već mjesecima strepe. Zid koji se proteže dužinom cijele ulice i na čije oronulo stanje već mjesecima upozoravaju, završio na njihovim kućnim pragovima. Moram naglasiti da je tole vrtić iz Viđoš, gdje tete vode u koloni djecu svakodnevno skoro u park, gdje su da je tada prolazilo to da djeca tu, vjerovatno bi neko izginulo. Sve je spremno za večerašnje zatvaranje 72. Dubrovačkih ljetnih igara. Već tradicionalno dodijeljena i nagrada Orlando za najbolja umjetnička ostvarenja. Grand Prix otišao u ruke folklornom ansamblu Linđo. Ole sivi, imaš li kome sokolu tvojom? Poskoči na istoj ploči! Vlado Šola novi je trener rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik. Ipak na konferenciji za medije pažnju ukrao Ivo Dragić, koji se na kraju ipak ne želi povući iz uprave kluba. Ako sam ja višak, ako sam ja smetnja, to neka te institucije kažu, pa ja ću se povući, nema problema. Meni klub nikad nije bila kasica prasica, ja nikad od kluba nisam uzeo kunu da pače. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Nastavljamo pratiti situaciju s obitelji Bašić koja već godinama u Petrovom selu živi bez električne energije. Naime, kako smo doznali, nužna je izgradnja nove trafostanice koju će obitelj morati financirati. Odgovor Elektrojuga na njihove apele poručuje ogorčena obitelj Bašić koja već godinama živi u mraku, u najmanju je ruku sramotan. Poručuju kako se radi o šupljim pričama koje slušaju već godinama, a da je sve samo jedna velika hrpa laži. Elektrojug im nije ponudio rješenje, a direktor Zvonimir Mataga tvrdi kako nije ovlašten za medijsko istupanje. Nadali su se razumijevanju, a ostali su, kažu, samo još više razočarani. Prvo, gospodin Mataga, direktor Elektrojuga, je rekao da nije nadležan da dava odgovore i tako dalje. Ko je nadležan, nas zanima za ovaj naš slučaj konkretno, da se mi znamo obratiti tome nadležnome i da sjedne ko čovjek s nama u oči i da popriča i da znamo konačno kad će struja doći. Osobi besmislene odgovore, gluposti, neke građevinske dozvole, to on nama priča, ima tri godine. Ma to šuplje priče, on laže, zato, on laže, zato, to ja slušam priču od kako sam zahtjeva. A onda je čovjek neka izađe iz mišije rupje kako se skriva, ko je nadležan, a ko nije, ko direktor HEP-a, ko je nadležan da nama da odgovor, neka dođe taj gospodin ili gospoda, neka nam daju odgovor i neka nam objasne koliko mi moramo dati i zašto mi moramo dati. A s obzirom na to da su iz Elektrojuga poručili kako je za ostvarenje priključenja neophodna izgradnja nove trafostanice, kako je to jedino moguće rješenje i kako se kuća obitelji Bašić nalazi na izoliranom i udaljenom mjestu, odlučili smo provjeriti koliko je od njih udaljena najbliža kuća. I to ona sa strujom. Sedamstotinjak metara. Toliko ih dijeli od prvog stupa od struje, toliko ih dijeli od prvih kuća, ali i od rješenja njihove, kako kažu, dugogodišnje agonije. Samo neka mi da odgovor. Je li lakše spojiti sa postojeće trafostanice sa Petrovog sela? Pobrježa Petrovog sela, znači dvije trafostanice imaju. Ima vamo 15 kuća, ima vamo 15 kuća. Čemu je lakše? Ili stavi lakše 10 pala za kopa trupe i provući kabal preko pala ili mi moramo plaćati tu trafostanicu? Yes, da bi oni sutra ubirali opet od nekoga sirotinje i nekoga borca ili čovjeka koji radi za kunu da preživi, da ubiru za priključke. Da mi to jednostavno... Neka nađu neko privremeno rješenje. Nudili smo im da iskopamo rupe za pale, nudili smo da kopamo kanal pored puta, to je javna površina, ko što je vodovod kopao i riješio u dva dana problem, nije se niko prozivao, ni mi, ni oni.
ne traže, kažu, luksuz, već osnovne životne uvjete. Sad bi da prodavamo stan i da davamo Elektrojugu, da se bogati na nama, na sirotini, što živimo i što preživljavamo, što za kruh radimo. Eno, kaže, mi to jednostavno... Plaću ne trošim na sladolede, ne ližem sladolede po neki, nego kupim kantu i u pola pa opturam stan. Pa to je to. I zato mi imamo. Ja ne znam kad sam izišao u grad da popijem sa svojom ženom kafu ili sa svojim djecom. Vas da rade, vas da ulaže, razumiješ? Još 20 dana će pričekati, a onda će, kaže, biti primorani, rješenje potražiti sudskim putem. Mjesecima su upozoravali na loše stanje zida. Stanare ulice Baltazara Bogišića jutros je probudilo ono čega su strepili. Oronuli zid urušio im se na kućni prag, a samo je sreća, kažu, da to jutro tuda nisu prolazila mala djeca koja tom ulicom svakog dana dolaze do svog vrtića. Stanari Bogišićeve ulice jutros su, kažu, doživjeli pravi šok. U 8:08 to su bile ure, kad sam još bila posteli s djecom, to je bio zvuk ko da je grom udario u kuću. Ja sam se skočila iz postelje, povezala sam odmah da bi mogao pasti zid, sve kad je došao, rekao, zid je pao. Zid nasuprot ulaznih vrata njihove obiteljske kuće se urušio, a samo je puka sreća, kažu, da nitko nije stradao. I ne da Bože da su prolazile, mora naglasiti da je dole vrtić Izviđač gdje tete vode u koloni djecu svakodnevno skoro u park, gdje su da je tada prolazilo to da djeca tu, vjerovatno bi neko izginilo. Oronulo stanje zida koji se proteže duljinom cijele ulice, kažu, nije novost. Već mjesecima na to upozoravaju sve nadležne gradske institucije, a bilo je samo pitanje vremena, objašnjavaju, kada će cijela priča ovako završiti. To tako stoji već godinu i po dana, navodno su izašli na teren i rekli da će žurno službe reagirati, ali nitko ništa nije reagirao. Trusi se jednostavno zid i to bude odron, tu i tako stoji, to niko ne kupi, niko ne sređiva i tako već stoji godinama. Objašnjavaju kako su iz komunalnog redarstva dobili odgovor da službenici na teren izlaze tek po učinjenoj šteti, pa se pitaju treba li netko stradati prije nego gradske vlasti shvate ozbiljno situacije. A žila kucavica koja spaja javnu garažu i staru gradsku jezgru, kojom svakodnevno prolaze stotine i tisuće ljudi, izgleda ovako. Ogorčeni stanari poručuju kako se radi o sramoti grada Dubrovnika, a kako se ulicom ne može kretati kolicima, a kretanje je otežano starijim i slabije pokretnim osobama. Bez obzira na njihove učestale apele, kažu kako izgleda da i gradske vlasti ne shvaćaju ozbiljno. Libertas je ponovno uspostavio komercijalni prijevoz od Luke do povijesne jezgre. Vijest je to koju su djelatnici povremenog prijevoza dočekali s podsmijehom, jer kažu Libertas djeluje protuustavno. Najavljuju i nove pravne korake protiv te gradske tvrtke. Od Luke Dubrovnik do Pila, relacija je koju inače obavlja povremeni prijevoz, no ranije ovog tjedna autobus javnog gradskog prijevoza Libertas vozio je upravo na toj dionici. Kako su iste gradske tvrtke pojasnili za druge lokalne medije, unajmila ih je cruising tvrtka za prijevoz putnika, a istaknuli su kako takvu uslugu najma vozila s vozačem nude dugi niz godina, no kako ih je korona u tome omela. Iz udruge Raguza Bus, koja se bavi povremenim prijevozom, ne gledaju blagonaklono na ovaj potez gradske tvrtke. Pa mi gledamo na to s jednim velikim podsmijehom, budući da radnje koje poduzima Libertas su protuustavne i mimo brojnih zakona koje smo već do sad objašnjavali. Tako da definitivno da će udruga autobusera Raguza Bus pravnim putem se boriti za svoja prava. Kažu, njihova pravna služba nastojaće dokazati da su u pravu, a tvrde da zato imaju i snažne argumente. Znači, točka Ustava broj 49 zabranjuje monopol, to je upravo ono što se sada ovdje radi. Što se tiče Libertasa, to je firma koja se bavi javnim gradskim prijevozom, a mi svakodnevno se više i više svjedočimo brojnim žalbama građana, kako Dubrovnika, tako i okolice, koliko su loše povezani. Pa naprosto nevjerojatno da jedna tvrtka koja bi se trebala, koja je osnovana da
bi se bavila javnim gradskim prijevozom, upravo taj isti prijevoz ignorira. Inače, gradonačelnik je i na protekloj sjednici gradskog vijeća, kad je bilo riječi o kupnji autobusa, govorio kako Libertas neće biti konkurencija povremenom prijevozu. Lukić kaže kako takve izjave nemaju nikakvog smisla. Kako možemo pričati o tome da nije konkurentno? Broj jedan je to što se Libertas financira javnim novcem, znači to je nešto što plaćaju svi građani Dubrovnika, dok se mi financiramo vlastitim sredstvima. To je broj jedan. Broj dva, što bi definitivno osporavao to što je gradonačelnik rekao, je mi moramo plaćati zaustavljanje na pilama, dok Libertasovi autobusi ne plaćaju zaustavljanje na pilama. Tako ne znam u kojem to segmentu gradonačelnik smatra da oni nama nisu konkurentni. Izjavu iz Libertasa na ovu temu tražili smo ranije ovog tjedna, a nakon što nismo dobili povratnu informaciju, danas smo poslali upit. Zanimalo nas je li istina da se Libertas ponovno bavi komercijalnim prijevozom, koliko od toga zarađuje i hoće li nastaviti obavljati takvu vrstu prijevoza i u nastavku ove godine. Odgovor još čekamo. Nakon jučerašnje burne tematske sjednice Županijske skupštine, na kojoj većina nije podržala novo trasiranje na lokaciji Lučino Razdolje, danas su reagirali stonski školjkari. Oni poručuju, ako je župan Nikola Dobroslavić uvjeren u ispravnost projekta Centra za gospodarenje otpadom, neka odobri novo trasiranje. Da, smatram da je sazivanje sjednice politikanstvo. Tim riječima po završetku tematske sjednice koju je inicirala oporba, na sve se osvrnuo župan Nikola Dobroslavić. A i evo zašto to misli. Zbog toga što svi ovi argumenti su se mogli iznositi i na konferencijama za medije i u drugim prilikama i na skupštini, kroz vijećnička pitanja, i bilo je prilike u javnim raspravama oko i studije utjecaja na okoliš i uvrštavanja u prostorni plan i svih dijelova postupka koji su bili prilika da se o tome nešto kaže. Tematsku sjednicu inicirali su vijećnici stranke Srđe grad. Zaključak koji je u zaključnom izlaganju, što je rekao župan kada je kazao nećemo prihvatiti ovu odluku zbog toga što bismo time poništili sve što smo do sada radili, zapravo je skinuo sve maske sa svega. Jer je sasvim jasno da ukoliko bismo napravili novo trasiranje, Centar za gospodarenje otpadom ne bi bilo na Lučinom Razdolju. Dan nakon sjednice na sve su reagirali stonski školjkari, kažu nije im jasno zašto se novo trasiranje jednostavno ne odradi. Ja bih napravio sve da ljudi budu sigurni i da budu spokojni, da je to sigurno nešto što je sigurno, znači sigurno za stanovništvo i za okoliš. Ja bih, znači, ako sam uvjeren u to i ako sam siguran, ja bih dozvolio i ne treće ili četvrto, nego koliko god treba trasiranja dok se to ne napravi. Ja jednostavno posumnjao bi zašto se ne dozvoli to trasiranje. Ako je toliko tih argumenata da je ta lokacija jednostavno nije podobna. Mislim da jednostavno da to meni ne ulijeva povjerenje. Lazić kaže kako su školjkari više puta apelirali na nadležne zbog ovog projekta i bojazni da će gradnja centra negativno utjecati na Malostonski zaljev i Kamenice. Mi smo pokušavali na razne načine već do sad utjecati na neki način da se još jedanput razmotri ta situacija. I ne znam, jednostavno naše su mogućnosti prilično, kako bi rekao, dovedene do nekoga minimuma, jer kažem, iskoristili smo sve te neke mogućnosti opcije i uvijek smo nastojali da to bude u nekakvom, ne znam, razumnom i komunikaciji i nastojanju da ukažemo na to da jednostavno ta lokacija nije dobra. Na sve se osvrnuo i HNS-ov županijski vijećnik i općinski vijećnik u Stonu Vedran Kunica. 12 i više godina pogrešnog postupanja, neodlučnosti i nepostojanja volje da se pravovremeno stvari promijene, da se krenu u drugom smjeru, da se pokrenu nekakve aktivnosti, je sad došlo na naplatu. Župan je prisiljen i nema drugog izbora nego realizirati projekt, svjestan je svih njegovih mana i svih potencijalnih problema, jednostavno mora preuzeti taj rizik
jer sad nema nekog brzog drugog rješenja. Inače, kako doznajemo na sjednici općinskog vijeća općine Ston, koja će se održati u petak, naći će se i zahtjev kojim će Stonsko općinsko vijeće tražiti novo trasiranje na lokaciji Lučino Razdolje. Hoće li ono biti izglasano, kao što su to učinili u Dubrovačkom primorju, ili neće, kao što je odlučila većina u Županijskoj skupštini, saznaćemo za dva dana. Sve je spremno za večerašnje zatvaranje 72. Dubrovačkih ljetnih igara. U kazalištu Marina Držića tim povodom održana je konferencija za medije i najavljen večerašnji program, to jest završni koncert, od 22 sata ispred Dubrovačke katedrale. Dubrovačke ljetne igre, iako i ove godine u izazovnim uvjetima izazvanima pandemijom koronavirusa, privele su još jednu festivalsku godinu kraju. Dirigent Ivan Repušić osvrnuo se na samu završnicu koja gledatelje očekuje večeras ispred katedrale. Vrlo važan projekt, svečani projekt za zatvaranje ovogodišnjih ljetnih igara, na kojem ćemo imati priliku ugostiti trenutno i već usudio bi se reći gotovo 30 godina jednu od najvećih opernih pjevačica. Evo, od srca vam hvala i vjerujem da ćemo večeras uživati i u prekrasnom ambijentu. Gradonačelnik Mato Franković istaknuo je koliko je teško, ali i uspješno bilo održati igre usprkos pandemiji i uvjetima koje je donijela sa sobom. Ne bi bile ljetne igre to da mi tradicionalno svi skupa malo i ne zanjorgamo. Ja mislim da bi prestale ljetne igre kad bi mi prestali njorgati. Tako da treba biti i jedno i drugo i to je ono što je zapravo čar. Župan Nikola Dobroslavić osvrnuo se i na uspješnost ovogodišnjih igara, ali i ulogu procijepljenosti. I ove godine vidimo da stvari idu na bolje. Nadamo se da će se i naši sugrađani i naši gosti sve više procijepiti i da ćemo početi izlaziti iz ove krize. Intendantica Dubrovačkih ljetnih igara Dora Ruždjak-Podolski istaknula je kako su zbog teških uvjeta ove igre bile posebnije od svih do sada, te iznijela broj predstava koje su uokvirile ovo ljeto. Zaista smo svi zajedno uspjeli napraviti jedinstveni, poseban i veoma, veoma kvalitetan program. I sa ponosom mogu reći da je na ovogodišnjim igrama izvedeno čak 75 programa. Izvedbi. Na 15 različitih lokacija bili smo najavili 13, pa evo se pojačalo 16. Hvala. Svoj komentar ostavila je Ivana Medo Bogdanović, ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara, koja, kako kaže, smatra da je publike bilo više od očekivanog, zahvaljujući odličnoj turističkoj sezoni. Stvarno ljudi ne spavaju po 2-3 mjeseca i ne viđaju svoje obitelji. I evo, hvala im kao i svake godine, hvala publike ima i evo, nadam se da će biti novaca i da ćemo se vratiti na ona predpandemijska vremena. Hvala. Ovogodišnje igre polučile su odličan uspjeh, usprkos svim nepovoljnim uvjetima koji su ih zahvatili. A već tradicionalno uoči svake završne konferencije dodijele se prestižne nagrade Orlando za najuspješnije ostvarenje u dramskom i glazbenom programu igara. Grand Prix za izuzetan umjetnički doprinos otišao je u ruke folklornom ansamblu Linđo. Ovogodišnja dodjela nagrade Orlando ujedno je jubilarna 30. Dodjelu je otvorio vršitelj dužnosti glavnog ravnatelja radiotelevizije i predsjednik vijeća nagrade Orlando Renato Kunić. Nadam se da će ovogodišnja dodjela biti, kao što su bile i sve, dobro odmjerene nagrade i da ćemo imati dobre ove predstave, odnosno dobre glazbene izvede koje su dobile nagradu ove godine. Na velik utjecaj pandemije kroz kulturna događanja, ali i sam festival osvrnula se ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek, koja se ujedno i zahvalila svima koji su oplemenili ovogodišnje ljetne igre. Ali bih se zahvalila i svim umjetnicama i umjetnicima koji su dali svoj doprinos da i ova sezona bude jednako uspješna ili uspješnija od onih proteklih.
Orlanda za najbolje ostvarenje u glazbenom dijelu programa 72. Dubrovačkih ljetnih igara dobila je Julija Ležnjeva, koja ipak nije bila prisutna na dodjeli, pa je priznanje primio ravnatelj glazbenog programa ljetnih igara Tomislav Facini. A Orlando za najbolje dramsko ostvarenje na ovogodišnjim igrama pripalo je predstavi Glava lava, koja je ovo ljeto u režiji Aide Bukvić premijerno izvedena na igralištu pod Minčetom. Uspješna adaptacija, vješta i nenadetljiva režija, odličan glumački ansambl, ambijentalni odabir igrališta ispod Minčete s pogledom na grad koji se tematizira, razlozi su zbog kojih je ocjenjivački sud za dramu većinom glasova odlučio dodijeliti nagradu Orlando za najbolje umjetničko ostvarenje u dramskom programu igara, autorskom timu i glumačkom ansamblu predstave Glava lava. Nagrade su uvijek, kako sam rekla, lijepo priznanje. Nama je u ovim igranjima najveća nagrada bio topao prijem publike, dubrovačke publike. A kazalište je posebno odjekivalo oduševljenim pljeskom publike nakon proglašenja laureata Grand Prix nagrade Orlando, koja je ove godine uz povelju i brončanu statuu replike slavnog Orlandovog stupa za umjetnički doprinos pripala folklornom ansamblu Linđo. Niko se sigurno nije pitao koliko je to sati nastupa u ove 54 godine. Koliko je to sati upjevavanja, štimanja žica, oblačenja noša, pletenja pleteljica, stavljanja ukosnica, brzih preslačenja između točaka. Linđo nije Linđo bez igara, ali igre nisu igre bez Linđa, tako da se nadam da ova suradnja se nastavlja dalje i još više i još intenzivnije. Svi laureati su zasluženo dobili svoje nagrade i time obilježili svoje stvaralaštvo. Ole sivi, imaš ti kome sokolu tvome. Promjene u rukometnom klubu Hrvatske mladeži Dubrovnik, no svakako više i detaljnije u sportskim minutama dnevnika. Poštovani gledatelji, dobar dan. Prema neslužbenim informacijama s kojima raspolaže Dubrovačka televizija, uskoro bi na jednoj od sljedećih sjednica gradskog vijeća grad Dubrovnik trebao raspisati javni natječaj za izradu idejnog projekta za izgradnju i financiranje nogometnog stadiona Arena Dubrovnik. Potvrdu informacije dobili smo od predsjednika Županijskog nogometnog saveza, a donosimo i dojmove čelnog čovjeka Dubrovačkog saveza športova. Iako se već razgovaralo o izgradnji stadiona u Lapadu, potom pokazali razni projekti unatrag nekoliko desetaka godina, čini se kako bi napokon naš grad mogao dobiti adekvatan stadion, točnije Arenu Dubrovnik. Pa mogu reći da se o tome razgovaralo, da su određeni investitori pokazali interes za time i svakako je to nešto što je gradonačelnik najavljivao i u svom govoru prilikom izbora za predsjednika saveza sam rekao da će jedan od mojih prioriteta biti upravo suradnja sa lokalnom upravom i nekakvi na jedan način savez, klub i općine i gradovi i upravo u toj sinergiji da će sigurno postići najbolji rezultati u smislu poboljšanja nogometne infrastrukture u našoj županiji. Ime Arena Dubrovnik, ako neće samo ostati na papiru, trebala bi imati 4500 natkrivenih sjedećih mjesta, a zadovoljavala bi sve standarde Hrvatskog nogometnog saveza UEFA i FIFA. Evo skoro 50 godina koliko ja skoro napunit se iskreno nadam da će se kad tad ugledati jedan ljepši, bolji, kvalitetniji nogometni stadion, onaj koji će biti prije svega u svrsi dubrovačkom nogometu, dubrovačkim sportašima i svim dubrovačkim ljubiteljima nogometa. Logično je da će gradonačelnik raspisati jedan natječaj gdje vjerujem da će po novom modelu javno-privatnog partnerstva tražiti investitora koji bi na postojećoj parceli tog nogometnog stadiona uspio zadovoljiti potrebe prije svega nogometnog stadiona po nekim uzancama i naravno eventualno neke svoje ekonomske, kulturne sadržaje gdje bi mogao taj investitor dio ili cijelu investiciju vratiti. Hoće li i ovaj put izgradnja stadiona u Dubrovniku ostati samo obećanje, doznaće se uskoro.
Vlado Šola, novi je trener rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik, legendarni vratar, svjetski prvak i olimpijski pobjednik. Prvi trening s momčadi bi trebao držati ovaj tjedan. Početak sezone je 11. rujna, a Šola će debitirati kao novi trener u Gospinom polju protiv rukometnog kluba Moslavina. Konferencija za medije održana je u tvrđavi Imperial povodom početka nove sezone, koju je otvorio Ivo Dragić slikovitim simboličnim uvodom. Mislili su neki da nas neće biti i veselje svoje nisu znali skriti. I tako se Dragić prvo osvrnuo na dubrovačke branitelje, zahvalio im na svemu te potom krenuo o sebi i klubu. Mogu kazati da su po našem klubu u zadnjih pola godine tukli, nisu birali sredstva, ali evo, mi smo tu, idemo naprijed i želimo da ovaj klub i dalje ima prosperitet. Potom je tajnik kluba istaknuo kako će klub igrati Premier ligu koja broji 16 klubova. Ove sezone igraće se dvije skupine, a Dubrovnik će biti u drugoj koju predvodi rukometni klub Nexe. Prvu utakmicu Dubrovnik će igrati protiv Moslavine u Gospinom polju 11. rujna. Nakon što je tajnik iznio podatke, koordinator mlađih selekcija Ante Lagator preuzeo je mikrofon te istaknuo kako je u klubu 60-ak djece, 18 seniora. I tek nakon toga pred mikrofon je stao novi trener Vlado Šola. Evo ovako, dakle, odlučio sam se doći u Dubrovnik zato što mi je žao da od Prevlake pa sve do Rijeke u principu, ako se izgubi rukometni klub Dubrovnik, nećemo imati nijednog premijer ligaša, sad je ušao Trogir trenutno, ali dugi niz godina je već to jedna praznina velika na tom podneblju. Jasno je Šoli kako je došao u klub koji još uvijek nema posloženu upravu, pa čak ni adekvatan igrački kadar. Kao što je Ivo rekao, da, ovdje je puno simbolike, evo, ukro mi je misao, nisam znao da će to reći, ali prvo što mi je palo na pamet kad sam došao ovdje, da je jako malo ljudi obranilo ovu tvrđavu i ovaj grad. Trenutačno mi imamo vrlo skučen kadar u ekipi, ali kako se oni nisu predavali ovdje, tako ni mi se nećemo predavati na terenu. Iako je konferencija za medije bila povod početka prvenstva i predstavljanje novog trenera, Ivo Dragić osvrnuo se i na bivše igrače te istaknuo. Ti to što rade ne vole klub, vole samo sebe. Kladili su se na vlastite rezultate. Zato nismo imali bodova. Meni klub nikad nije bila kasica prasica. Ja nikad od kluba nisam uzeo kunu, da pače. Rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik, prema riječima potpredsjednika financije od Dubrovačkog saveza športova, ne dobiva već 6. mjesec, a neophodna su pojačanja za ovaj rang. Neophodna je stabilna uprava, a hoće li se sve navedeno stabilizirati, vrijeme će pokazati. Mladi vaterpolisti Korčulanskog plivačkog kluba novi su prvaci Hrvatske u konkurenciji Mlađe Nade ili najmlađem uzrastu našeg vaterpola. U finalu prvenstva Hrvatske koje je odigrano u Splitu na otvorenom bazenu Jadrana u srazu Južnjaka KPK je bio bolji od Cavtata 7-5. Dodajmo kako su vaterpolisti Juga na ovom natjecanju ostali na kraju 8. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sporta. Do sutra. Lijep pozdrav! O vremenu u danima pred nama više u detaljnoj vremenskoj prognozi. Prevladavat će sunčano prijepodne na istoku i osobito jugooblačnije, moguće s još malo kiše. Ujutro na zapadu unutrašnjosti i u gorju mjestimice magla. Krajem dana sa sjevera novo jače na oblačenje s kišom. Vjetar slabi i povremeno umjeren jugozapadni, na moru i sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka od 8 do 13, na Jadranu od 16 do 21, a najviša dnevna od 22 do 26, te od 26 do 29 duž obale.
U Dubrovačko-neretvanskoj županiji sutra nastavak oblačnog vremena uz lokalnu mogućnost pljuskova. Sunčano i stabilno očekuje se tek na Lastovu. Prosječna temperatura mora u našoj županiji je 26 stupnjeva. U gradu sutra nestabilno i kišovito već od jutra. Tijekom popodneva mogućnost za oborine će se smanjiti, no ostat će oblačno uz temperature slične današnjima i razvoj vjetra istočnog i južnog smjera. Kraj radnog tjedna i vikend na krajnji jug donose osjetniji pad temperatura i nastavak nestabilnosti. Pljuskovi će biti praćeni grmljavinom, posebno u subotu, a jačat će i južni vjetar. U popodnevnim satima nedjelje očekuje se razvedravanje. Na krajnjem jugu zbog još uvijek ne sasvim stabilne atmosfere te u dijelovima središnje Hrvatske zbog približavanja novog frontalnog sustava sa sjeverozapada, zadržat će se ne sasvim povoljni biometeorološki uvjeti. Osjetljivim meteoropatima raspoloženje bi mogla kvariti i južina. Kratkotrajna stabilizacija atmosferskih prilika uz suho i sunčano vrijeme u ostalim će krajevima uzrokovati poboljšanje biometeoroloških prilika u odnosu na prethodni dan. Toliko u Dnevniku za danas. Do sutra, poštovani gledatelji, lijep pozdrav!